Dragi gledatelji, dobar dan i dobrodošli u 100% poduzetnik, magazin za obrte, male tvrtke i sve koji žele pokrenuti posao. I ovoga tjedna donosimo vam pregršt inspirativnih priča i reportaža. Posjetili smo tjedan dizajna, doznali kako je to voditi obrt koji uspješno posluje već gotovo 100 godina i otkrili tajne poslovanja jednog OPG-a. A u našoj prvoj priči pokazat ćemo vam kako postati uspješan poduzetnik-proizvođač. I to na primjeru jedne obiteljske alatnice koja je opstala na tržištu zahvaljujući inovativnim proizvodima te mladim snagama. Alatnica kao poduzeće postoji od 98. prosinca 98. ali je prije toga bio obrt. Alatnica Mihalec, on posluje od 82. Kad je došla Alatnica Mislav, onda su to bile prvo dvije sestrinske firme i onda je sada samo ostala Alatnica Mislav, obrt je zatvoren i ona je preuzela sve poslove od obrta. Dakle, bavimo se isključivo proizvodnjom alata i preradom plastičnih masa. Zadnje što smo izbacili su kockice za slaganje namijenjene djeci iznad 3 godine. Najveća prednost pred konkurencijom je što se te kockice slažu u 4 smjera. Znači, jedna pored druge i sa strane, dakle ima postolje, krovište, prozorčić, osovine i kotači i pokušat ćemo sada nadograđivati te same kockice sa figuricama i svim ostalim dijelovima koji bi bili interesantni i pakiranje je u obliku koferića. Najveća prednost našeg poduzeća je što možemo proizvesti sve što kupac zamisli, tako od samog idejnog rješenja nacrta pa do onda konstrukcije alata i samog špricanja proizvoda. Tako da imamo vrlo zanimljivih upita kada kupac dođe sa nekakvom idejom. Mi prvo moramo vidjeti isplativost što se nas tiče i onda mi izlazimo van sa našom cijenom. Onda ako se taj kupac s tim složi, onda se ide. Znači, tu je jako važno da taj kontingent bude zadovoljavajuć. Dakle, ne radi se alat za 10 jedinica. Alati se rade ne ispod, recimo, 5000 jedinica. Što se tiče svih inovacija na kojima radimo svakodnevno, jer želimo biti konkurentni na tržištu i pokušavati svako malo nešto novo izbacivati, tu nam je marketing potreban. I onda su nam tu potrebne normalno i financijske potpore što države, što Europske unije, za što svako malo i apliciramo, nešto za sad još nije ništa prošlo, ali se nadamo da neke subvencije će biti. Jako je interesantan posao, vrlo je kreativan, širok je spektar djelovanja na tržištu. Za sada sam jako zadovoljna. Prednosti raditi u nečem svom je sloboda. Sloboda u nekom odlučivanju, sloboda odnosa sa radnicima, bolja kohezija, bolja komunikacija, općenito jedan bolji duh. A isto tako puno je lakše komunicirati i poslovati s nekim svojim. A tako ja sad radim sa svojom sestrom, malo mlađom od mene, koja još uvijek studira. I pomažem ja njoj, pomaže ona meni i svaki dan jedna od druge nešto naučimo. Ona je recimo više zadužena za tehničke stvari, ja sam više za financije i to za sad klapa vrhunski. Poslujemo na području cijele Hrvatske, a sada sve više i više izvozimo, recimo da nam je postotak od 60% izvoza. Dakle, pokušavamo biti rasprostranjeni što je više moguće i koliko to tržište od nas zahtijeva, a pokušavamo i sami naći tržište gdje bi naš proizvod mogao postići željene rezultate. Hrvatska industrija namještaja europskom se, ali i svjetskom tržištu nametnula kvalitetom i vrhunskim dizajnom, a neki od proizvođača bilježe izvoz od preko 80%. Najbolje od najboljeg obuhvatila je izložba hrvatskog namještaja održana u sklopu tjedna dizajna. A što se još ondje događalo, doznajte u minutama koje slijede. 4000 kvadrata izložbenog prostora, 8 dana bogatog programa i 100-tinjak dizajnera izlagača
kratak je rezime drugog tjedna dizajna Zagreb, održanog ovog tjedna u Laubi. Budući je jedna od grana koja ima najveći rast u Hrvatskoj, upravo proizvodnja i izvoz namještaja, i da su se dogodili ogromni pomaci baš u suradnjama dizajnera i proizvođača, odlučili smo se tome posvetiti posebnu pažnju. Imamo jako uspješne primjere tvrtki koje su se nametnule i europskom tržištu, ali ako pogledamo njih, vidimo da je njihova baza upravo dizajn. Dakle, mi ne možemo konkurirati u Europi toliko sa nekakvim ogromnim serijskim proizvodnjama, ali možemo zaista konkurirati apsolutno u svakom pogledu kvalitetom i dizajnom. Među 17 domaćih proizvođača namještaja našli su se uglavnom oni koji već itekako dobro kotiraju na europskom, ali i svjetskom tržištu. Sveukupno je izvoz čini 90 i nešto sitno posto i iznosi sad već negdje oko 20 država širom svijeta. Najveći kupci su Austrija, Njemačka, Španjolska i Italija u kojoj izvozimo naš namještaj. Prije svega možemo reći da je to sirovina, naš slavonski hrast ili bukva s kojom izvozimo. Poslije toga je došao dizajn koji je sve to upakirao u finalni proizvod sa dodanom vrijednosti. Znači svake godine imamo nekakve novitete koje isto plasiramo na sajmove inovacija. Ove godine isto imamo novu inovaciju, znači Madridskoj hladi. Dobili smo evo sada i zlatnu nagradu, zlatnu medalju na Ženevskom sajmu. Tako da svake godine imamo nekakve novitete kako bi poboljšali tu kvalitetu spavanja. Proizvođači su itekako svjesni koliko je suradnja s dizajnerima bitna za konačan plasman proizvoda. Ove godine se predstavljamo sa par novih proizvoda kao što su Contour, Combine i Strain. To su znači dvije nove sofe, jedna nova fotelja, kao i sav ostali dizajnerski namještaj poput Revolva koja je multifunkcionalna sofa na razvlačenje koja je već svima poznata. Mi mislimo, s obzirom da proizvodimo namještaj koji je dakle, od punog drveta, dakle samo po sebi već je to plemeniti materijal, da ga treba napraviti onako kako bi trebalo. Dakle, mi uvijek surađujemo sa profesionalnim dizajnerima i to je jedini način kako će taj namještaj naći put do tržišta. Drugi dio tjedna dizajna pod nazivom Design Expo obuhvatio je 70-ak izlagača iz područja grafičkog, modnog i produkt dizajna. Bilo je tu renomiranih imena, ali i onih koji još traže put do kupaca. Radi se zapravo o kolekciji torbi i modnih dodataka, odnosno remenja i ogrlica. Glavne karakteristike su multifunkcionalnost, odnosno svaka torba se može nositi na 4 načina, sve se vrlo lako može odšarafiti, ponovno zašarafiti i remenje se može koristiti kao ogrlica. Mi smo Maroon Creations, novi hrvatski startup brand. Znači, počeli smo predstaviti se na tjednu dizajna sa prvim našim lapama koje smo uspjeli napraviti. Radimo u Velikoj Gorici, našoj maloj radioni. Ciljevi su na veliki, znači samo Europa i izvoz. Sudeći prema brojnim svjetskim poznatim nagradama poput Red Dota, hrvatski dizajneri itekako mogu konkurirati svjetskim imenima. A u suradnji s proizvođačima krije se i dobra poslovna prilika. Jedno drugome otvara vrata. Znači, dizajn može otvoriti vrata vanjskog tržišta i vanjskih kupaca, tako da u svakom slučaju dizajn je, ajmo reći, jedan mali ključić koji može otvoriti vrata. Zbog malih budžeta i visoke učinkovitosti, digitalno oglašavanje vrlo je popularno među obrtnicima i malim poduzetnicima. U nastavku vam donosimo kratki rezime intervjua o ovoj temi. Nove tehnologije su promijenile svijet oglašavanja. Oglašavanje sa novina se preselilo na digitalne medije, primjenom nove vrste oglašavanja na internetu koriste se novi alati poput oglašavanja na socijalnim medijima, Google, oglašavanje, display oglašavanje i mobilno oglašavanje na mobilnim platformama. Taj segment izuzetno je zanimljiv za malo i srednje poduzetništvo, isključivo iz razloga što s vrlo malim budžetima dobivamo precizno mjerljive rezultate i kvalitetne učinke. Prema istraživanjima, ljudi su u 2014. proveli 30% vremena pred televizijom, 29% na mobilnim uređajima, 28% ispred računala i 13% na svojim tabletima. Čak 99% pretraživanja na internetu u Hrvatskoj odvija se preko Google tražilice. Google AdWords je jedan od najučinkovitijih metoda oglašavanja. Dostupan je svima, bez obzira na veličinu budžeta, ima odlično ciljanje. Ukupna vrijednost digitalnog oglašavanja u Europi je dosegla čak 28 milijardi eura, a procjenjuje se da će u 2015. godini digitalno oglašavanje rasti čak za 13%.
Možemo reći da je digitalno oglašavanje metoda pomoću koje ćete kvalitetnije oglašavati svoje proizvode i usluge kako na domaćem, tako i na stranom tržištu. Živjeti daleko od gradske vreve i imati mali povrtnjak san je mnogih. U vrijeme dok je nezaposlenost na samome vrhuncu, mnogi se odlučuju za odlazak iz grada, a poneki baš u tome nalaze novu poslovnu priliku. Primjer tome zasigurno je zagrebačka obitelj Funduk. Prvo je nekako razmišljanje moje bilo ovako na djedovini, koje je stvarno prekrasno imanje, čime se baviti i proizvesti nešto čega zapravo nema u Hrvatskoj. I nekakvim proučavanjima smo došli do toga da zapravo ono čega doista nije bilo tada u Hrvatskoj su bila prava domaća ekološka jaja od starinskih sorti, autohtonih sorti kokica, koje smo evo uspjeli uzgojiti i na našem imanju. Mi smo zapravo pioniri ovakvog načina uzgoja kokica i proizvodnje jaja i počeli smo 2009. godine sa malom količinom kokica koje smo tražili po selima, kupovali znači baš starinske sorte. I lagano smo znači povećavali jato da smo došli recimo sad do naših 400 komada otprilike kojih imamo. Zapravo naša farma je prva koja je dobila certifikat u Hrvatskoj. Na to smo vrlo ponosni. Baza zapravo ovog imanja koje je ograđeno živicama, koje je u zelenilu, daleko od nekakvih zagađivača je bila prvi preduvjet zapravo i veličina zemljišta. Zapravo primarni uvjet je proizvodnja vlastite ekološke hrane za kokoši. Sijemo kukuruz, pšenicu, ječam, tritikalu, sad ove godine i heljdu, koja je znači, tretirana bez kemijskih sredstava, isključivo na našim kokošima domaćim ekološkim kokošijem gnoju. Taj prinos je neusporedivo manji naravno spram drugih ovih konvencionalnih uzgajivača, ali je zato kvaliteta žitarica vrhunska. Proljeće znači prirodni jedan vremenski period kad svaka kokoš želi lagano postati majka. Zato se čuje ovo kvocanje iz našeg kokošinca. Gnijezda su puna kokoši koje žele biti kvočke. Znači koje nesu jaja i poslije toga sjede na njima da bi dobile svoje piliće, tako dalje. Znači u tom periodu proljeća kokoši nesu najviše jaja. Onda dolaze ljetne vrućine, onda se taj broj lagano smanjuje jer one zapravo čuvaju energiju za obranu od vrućina. Kad lagano zahladi 9. mjesec, onda se opet broj jaja diže, pa je tako relativno visoko do zime, onda je opet hladno, pa kokoš opet akumulira svoju energiju zapravo za očuvanje tjelesne topline i ne može tu energiju dati u proizvodnju jaja. Pile kad se izlegne, žensko pile, se izlegne sa određenim brojem jajnih stanica. I zapravo ona bi po teoriji, ajmo reći, mogla živjeti dokle god i nesti jaja dokle god ima tih jajnih stanica. No međutim, u svakom okruženju ima nekakvih elemenata koji utječu na životni vijek. Kod nas u principu kokoši žive do kraja, znači dok im nije dosta života, tako reći, a većinom ljudi koji se bave konvencionalnim, znači umjetnim uzgojem, ajmo reći forsiranim uzgojem, oni ih eliminiraju do faze isplativosti. Prodaje se u cijeloj Hrvatskoj zapravo, jer svi ljudi koji su ikada čitali o nama, vidjeli na televiziji, pogledali našu internet stranicu, dopala im se priča, uvijek uzmu recimo za probu, naruče za probu i nakon toga su uglavnom naši kupci zauvijek. Trebate unikatno ogledalo, stakleni stol ili pak želite uramiti neku dragu uspomenu? Uvijek se možete obratiti jednom zagrebačkom ateljeu koji već gotovo 100 godina posluje na istoj lokaciji. Evo priče. Ovo je atelje Marković kojeg je otvorio moj djed davne 1919. godine. Potom ga je preuzeo moj otac Josip Marković, a onda zatim ja, treća generacija Damir Marković. Bavimo se ovdje u našem ateljeu sa uramljivanjem slika prvenstveno i sa izradom ogledala. I to unikatnih ogledala, po mjeri ogledala
ručno izrađenih ogledala i to se bavimo od 1919. godine. A obrt vodimo već dugi niz godina, supruga i ja zajedno i ona je cijelom tom našem ateljeu dala jednu umjetničku notu. Pa umjetnički duh je u meni čučao od uvijek, dakle dok sam bila mala, ali 2007. sam imala potrebu ići slikati kod profesora Lepeja i to je tako krenulo da dobili bi, ne znam, ribu, ja bi nacrtala anđela, pa onda bi dobili čempres, ja bi opet završila na anđelu. I na kraju smo se svi smijali, očigledno su ti anđeli čučali u meni, morali su iskočiti i od tada su dio mog života. Pa anđeli su dio mene, dakle umjetnički dio, ali umjetnički dio treba krunu, a kruna je okvir, dakle suprug se bavi s okvirivanjem i jednostavno smo spojili ljepotu okvira i anđela i dobili jedno unikatno, krasno djelo. Kad dođu mušterije, dakle, navikli su da ste vi tu, već znaju da ćete im pomoći u odabiru, jer to je uravnjivanje slika. Dakle, oni dolaze tu da im date neki savjet. I vrlo su zadovoljni, dakle, vrlo su nesretni kada dođete, vi odete na godišnji pa vas nema možda 2 tjedna, jer su navikli raditi s vama. Dakle, ovo su uzorci okvira. Imamo raznih uzoraka, raznih veličina, to je širina. Od najjednostavnijih koji su negdje 50 kuna dužni metar, pa onda kompliciranijih, zlata, srebra, do recimo nekakvih, hajmo reći, okvira, svi su puno drvo koji zahtijevaju dodatnu obradu. Ovisi koliko ima utora, koliko se mora ljepila staviti, koliko se mora slojeva listića staviti, jer negdje je dovoljno 2 sloja, negdje se mora 4 sloja staviti, pa onda dok se posuši, pa onda ide na to lak. Pa nakon laka kad se posuši uzme se jedna bitumen smjesica koja se isto ručno mora sve. Dakle, sve mora ići kroz prste, preko ruke, preko osjećaja, da bi se dobilo finišni, recimo, produkt. Cilj nam je zadržati visoku razinu kvalitete, bolje njegovati tu našu tradiciju i rukama izrađivati unikatne predmete, nego ići na nekakvu masovnost, na uštrb kvalitete materijala, ajmo reći Kina i to, nego više želimo da ostane tu ta kvaliteta i tradicija. Drago mi je da sam dio ateljeja, da imam supruga, da sam imala priliku upoznat supruga koji ima taj atelje i da smo se našli, ujedinili ljubav prema ljepome, prema estetici, prema ramama, prema špiglima i da smo naslijedili i stvorili i dalje gradili ovakvu ljepotu koju mislim da nema baš u Hrvatskoj puno. Usprkos uvozu iz Španjolske i Italije, sve više potrošača kupuje jagode domaćih proizvođača koji uspijevaju zadovoljiti tek 60% potreba tržišta. Stoga smo se uputili u Novočiće nedaleko Velike Gorice kako bismo posjetili OPG koji se uzgojem ove slasne voćke bavi dugi niz godina. Naše obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo počelo se baviti proizvodnjom jagoda pred 17 godina, dakle negdje 1998. i od tada se komercijalno bavimo proizvodnjom jagoda. Prije toga naše gospodarstvo bavilo se stočarskom i mješovitom proizvodnjom. Željeli smo nešto u tome promijeniti jer struktura članova gospodarstva se promijenila, pa smo se odlučili baš baviti jagodom. Osim jagoda bavimo se još nekim kulturama više povrtlarskog tipa i za jagode uglavnom uzgajamo mahunarke. U toj proizvodnji sudjeluju i svi članovi moje obitelji jer je to vrlo radno intenzivna kultura i potrebno je u pojedinim fazama puno fizičkog rada. U zadnjih nekoliko godina, osim sezonske jagode, bavimo se uzgojem i jagode mjesečarke, tako da uglavnom na našem obiteljskom gospodarstvu berba traje od početka 5. mjeseca pa sve tamo negdje do sredine 11. mjeseca. Naravno, to opet ovisi o klimatskim uvjetima, to jest o vremenskim uvjetima. Osim svježe jagode, na tržište plasiramo i prerađevine od jagode, kao što su sirup od jagode, džemovi od jagode, liker od jagode.
ovisno od godine do godine. Imamo otprilike na jednom hektaru i to od 40 do 50 tisuća sadnica jagoda. Urod je ovisno o broju sadnica, prosjek nam je oko pola kilograma po sadnici jagoda. Mi kao OPG svoju jagodu plasiramo na danima jagoda u gradu Velikoj Gorici i u gradu Zagrebu. Osim tog tržišta prodajemo jagodu i na veliko nekim tržišnim lancima i svojim stalnim kupcima. Uvjerenja sam da proizvodnja jagoda u Hrvatskoj mogla bi zadovoljiti u sezoni potražnju, međutim u to vrijeme naše jagode pojavljuje se i uvoz koji znatno otežava plasman naše jagode. S obzirom da dolazi sezona jagoda, nadam se da će naši potrošači prepoznati na našim tržnicama, na mjestima za prodaju jagoda i prepoznat baš naše domaće jagode. Ja bih svakako preporučila da kupuju naše domaće jer time podržavaju našu proizvodnju, a u svakom slučaju uvjerenja sam da je ta jagoda i zdravija i svježija od bilo koje koja dolazi na naše tržište. Partneri Zagrebačka banka i Hrvatski Telekom nude novu jedinstvenu mogućnost na tržištu. Mini fiskalnu blagajnu koja objedinjuje pisač, fiskalnu blagajnu i uređaj za prihvat Mastercard i Visa kartica. Zagrebačka banka želi svim trgovcima omogućiti različite opcije u kartičnom poslovanju. Obzirom da su danas svi trgovci obveznici fiskalizacije, uvođenje prihvata kartice na mini fiskalne blagajne nametnulo se kao praktično, ali i inovativno rješenje. Zagrebačka banka jedina na hrvatskom tržištu podržava ovakav način prihvata kartica. Mini fiskalna blagajna praktična je za korištenje malim trgovcima, ugostiteljima te u svim ostalim uslužnim djelatnostima. Sredstva od kartičnog plaćanja se isplaćuju u svega nekoliko dana. Kartično plaćanje štedi vrijeme i novac, a ujedno povećava i sigurnost u poslovanju. Uvođenjem prihvata kartica na mini fiskalnim blagajnama korisnicima se nudi mogućnost kartičnog plaćanja tamo gdje to do sada nije bilo moguće. Plaćanje karticama privlači više kupaca, utječe na njihovo zadovoljstvo, te će mnogi od njih biti spremni i na veće kupovine. Na redu su vijesti i najave iz svijeta obrtništva. Obavještavamo pravne i fizičke osobe, obrtnike koji su ishodili dozvolu Ministarstva zaštite okoliša i prirode za obavljanje djelatnosti prikupljanja, provjere propuštanja, ugradnje i servisiranja rashladnih i klimatizacijskih uređaja i opreme te dizalica topline o obvezi polaganja stručnog ispita do 1. srpnja 2015. godine. Ministarstvo poduzetništva i obrta objavilo je javni poziv revitalizacija poslovnih prostora. Cilj je stavljanje u funkciju poslovnih prostora u državnom vlasništvu i vlasništvu jedinica lokalne i regionalne samouprave. Prihvatljive projektne aktivnosti su uređenje i opremanje poslovnog prostora u dugoročnom najmu, prilagodba, prenamjena i proširenje poslovnog prostora i prilagodba poslovnog prostora za osobe s invaliditetom. Savjetodavna služba Hrvatske obrtničke komore pripremila je vodič za poslovanje u obrtu, u kojem su obrađena sljedeća područja: otvaranje obrta, prava i obveze iz radnog odnosa, minimalni tehnički uvjeti, porezi, doprinosi i druge financijske obaveze, računovodstveno poslovanje, naplata potraživanja, izvansudsko i sudsko rješavanje sporova i drugo. Sljedeći ispitni rok za obavljanje djelatnosti javnog cestovnog prijevoza upravitelj prijevoza održat će se 13. lipnja u Zagrebu. Prijava za ispit mora biti poslana najkasnije 15 dana prije određenog ispitnog roka, a dokumentacija za ispit dostupna je na linku navedenom na ekranu. Dragi gledatelji, hvala što ste i danas bili uz emisiju 100% poduzetnik. Do idućeg susreta pratite nas na društvenim mrežama, dijelite, lajkajte, komentirajte i šaljite svoje priče. Tu je i naša web stranica www.100postopoduzetnik.hr na kojoj možete pronaći brojne informacije korisne pri pokretanju ili unapređenju vašeg posla. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav!